Od prvaka do davljenika, lokalni klub part 132. NK Crnac. Kako od trofeja i konfeta po terenu doći do ove situacije u samo 2 sezone, zna odgovor ekipa iz Virovitičko-podravske županije. At this point bilo bi im dobro da uopće nisu igrali utakmice koje su odigrali, jer su ovako uvjerljivo zadnji na tablici Premier ŽNL, a ispred njih je momčad koja uopće nije igrala, nego su odustali od natjecanja. Bizarno. Čak ih je i za kraj polusezone natamburala Virovitica sa čak 8 komada i sad, iako zbog toga svega nisu aktivni na društvenim mrežama, što je apsolutno razumljivo, odlučio sam da ipak vidimo što ima kod njih, jer njihovi navijači ne odustaju unatoč hororu ove sezone, pa tako idemo vidjeti, možda ih malo poguramo na ovaj način. Uvjeti klasični za lokalni nogomet, imamo limene klupe, malo sjedalica za ove najstarije, ograda za pivicu i travnjak od kojeg se može svašta očekivati, tako da... Iako materijala nema od njihove strane ove sezone, mislim, razumijem ih skroz, drugi klubovi koji ih pobjeđuju ponosno stavljaju svašta nešto, pa sam ovdje ja lijepo izvukao gol Crnca da se vidi da oni ipak znaju još uvijek zabijati golove. Dres kluba, nažalost, ovo je najbolje što sam uspio pronaći, marka Alpas, crna i plava boja prevladavaju uz malo bijele ovdje, klasičan dres bez puno pompe, a na sredini tu je sponzor Bioplin Crnac. Nešto interesantnije je grb kluba, imamo klasičan oblik sa kockicama lijevo, desno imamo plavu boju, na sredini veliko slovo C, znači Crnac naravno, i nogometna lopta. Ime kluba i godina osnutka su isto tako ovdje. Nemojte da vas zavara to što na semaforu piše 1995, da bi se spasio klub i svašta nešto tu, možda se trebalo i ponovo registrirati, tako da zna se šta je pravo ovdje. Dečko me Crnca stvarno iz srca želim puno bolju drugu polusezonu. Opet će se trofeji tu slagati, ja sam siguran u to. Naravno, ako neko zna i može mi reći kako je uopće došlo do ove situacije i šta se tu u klubu promijenilo da se doživi baš takav pad, evo, živo me zanima. A mi idemo dalje, sve znate za prati idejni, inače ti ne bumo vidli kluba, ne, ajde.